Gledate još jednu emisiju Ogledalo na Srpskoj televiziji, a ja danas imam posebnu priliku da naš i vaš gost bude njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Crnogorsko-primorski Amfilohije. Kao što znate, nedavno je završen sabor na Kritu koji je okupio većinu pravoslavnih crkava u svijetu, a o značaju, ulozi i svim medijskim navodima koji su se javili vezano za ovo sabranje, kao i drugim važnim temama, danas razgovaramo sa mitropolitom Amfilohijem. Prosvećeni vladiko, hvala vam što ste prihvatili poziv da budete naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali da razgovaramo o tako značajnim temama, prije svega o životnim temama savremenog čovečanstva, koje spada na prvo mjesto jedna sveta saborna i apostolska crkva Hristova, pravoslavna, eto, koja je i u naše vrijeme, posle velikih historijskih raspeća, posvjedočila svoje živo prisustvo u svijetu i svoju misiju na koju je prizvana od Hrista, misiju pred svim zemaljskim narodima, kao što je navedeno u jednom od tekstova donijetim odluka na Saboru, da je misija crkve da ispuni onu zapovijest Hristovu. Idite i krštavajte sve narode u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, učeći da drže sve što sam zapovjedio. I evo, ja sam sa vama do svršetka svijeta i vijeka. To je na neki način bila i osnovna tema i poruka ovoga sabora, koja u takvom vidu nije ga bilo duže vremena u istoriji. Da. Neki čak tvrde 1000 i više godina, međutim ipak to nije tačno. Bilo je veliki sabora i poslije 7. Vasiljanskog sabora iz 8. vijeka, a upravo su oni i pomenuti u okružnoj poslanici ovoga sabora. Tako da tema je zaista veoma bitna i zato mi je drago da razgovaramo o njoj i trebalo bi što više i što češće govoriti o tim suštinskim, sudbinskim temama za ljudski život. Nekako i kod vas novinara sve se najčešće svodi na političke teme, na razgovore o političkim zbivanjima, jesu i one važne, nema nikakve sumnje. Ali nema životnih tema. Ovo je jedna od životnih. Ovo je jedna od prilika, da, gdje ćemo o tome razgovarati. Preosvećeni vladiko, najavili ste da će 25. septembra biti osvećen veliki saborni hram Svetog Jovana Vladimira u Baru, u kome će prisustvovati vaseljanski patrijarh Vartolomej, srpski patrijarh Irinej, moskovski patrijarh Kiril i svi prestojatelji pomjesnih crkava. Dakle, ta jedna značajna prilika predstavljaće jedno novo pravoslavno sebranje. Je li tako? Pa evo i taj hram Svetog Jovana Vladimira, posvećen 1000-godišnjici njegove mučeničke smrti, i on je svjedočanstvo zbivanja na svjetskom planu, naročito kad se tiče zbivanja unutar pomjesnih pravoslavnih crkava, a posebno pomjesnih slovenskih crkava. Dakle, on spada u taj neki duhovni dvig, duhovnu promjenu, u taj preporod koji se događa i koji se dogodio na sve slovenskim prostorima, već kad o njima govorimo, naročito od 90-ih godina, počevši sa promjenama u Rusiji. A očevidno da te promjene u Rusiji, one se ne odražavaju samo na Rusiju, nego se uvijek odražavaju na čitavi svijet. Pa evo i sada se to događa i u kontekstu sa njima i promjene koje su se dogodili i kod nas, posle pada onoga što se zvalo komunizam, socijalizam 90-ih godina, došlo je ipak do obnove ja bih rekao, obnove žeđi narodne za dubljim vrijednostima, žeđi da kažemo, žeđi za istinom, kao što je već to zapisano kod proroka, da ću popuštiti žeđ na tebe, narode, žeđ za istinom. E to se dogodilo upravo. Ogladnjeli su ljudi duha Božjega u vrijeme one suše duhovne od vremena boljševičke revolucije. Ostali bez hrane, to nasilje koje je izvršeno nad ljudskom savješću, nad ljudskom sviješću, to sužavanje smisla ljudskog života, svođenje ljudskog života na, kako kažemo, na ovo imanentno, ono što je samo pripada ovom svijetu, ovom čovjeku tjelesnom, zemnom čovjeku, što pripada zemnome carstvu. Bez obzira kako se to zemno carstvo definisalo, to je bilo, ostalom to je jedna tendencija evropske civilizacije posljednjih 4-5 vjekova naročito, ali posebno je došla do izraza od vremena bolševizma, titoizma kod nas, i to je ono što je, zbog čega je osnovno, i sad ove promjene, gladan, ove promjene su izazvale, da kažemo, veliki duhovni preporod. Evo sad sam slušao jednog ruskog episkopa, bio je u Beogradu, potpisali smo, odnosno naš patrijarh je potpisao i predsjednik Srbije, za mozaik hrama Svetoga Save potpisao ugovor sa ruskom vladom, sa ruskom crkvom o tom darivanju mozaika od strane Rusije, i prva tranša oko 4 miliona za mozaik Kubetuvi na onom prostoru. Pa je pomenuo mitropolit Ilarion, koji je druga ličnost u Ruskoj crkvi, 28.000 crkava od 90. godina danas je u Rusiji obnovljeno i sagrađeno. 28.000, ja sam se ovdje malo, i mi smo se ovdje nekako radovali, pa vidim, napisali se ovdje šematizam naše metropolije za posljednje 20 i nekoliko godina. I ovdje je obnovljeno i sagrađeno oko 600 i, ako se dobro sjećam, 40 i nekoliko crkava u međuvremenu, u maloj Crnoj Gori. Ali kad sam čuo u Rusiji šta se dogodilo, dakle to su te promjene, i u sklopu tih promjena je došlo i do duhovnih promjena ovdje u Crnoj Gori, suštinski bitnih. A svjedok toga je hram Vaskrsenja Hristovog u Podgorici, najveći hram u istoriji ovih prostora koji je podignut i ukrašen, i sad ovaj drugi hram Svetog Jovana Vladimira. Dakle, to je u tom jednom kontekstu sabornog preporoda pravoslavnih naroda, počevši od Jerusalima, preko Beograda, Bukurešta, preko Sofije, preko Kijeva, preko Moskve do Tbilisija, tu gdje je ovaj prostor pravoslavlja vjekovni, koji ja nazivam kičmenom moždinom između Evrope i Azije. Kičmena moždina savremenog svijeta je upravo taj prostor. Mnogo je značajno da tu dolazi do tih duhovnih sazrijevanja, duhovnih promjena, a jedan od svjedoka jeste i ovaj hram Sv. Jovana Vladimira i ovaj sabor koga vi pomenuste na Kritu. Da, jedan od pokazatelja za taj duhovni preporod i obnovu jeste i to da je pola žitelja Bara potpisalo peticiju da se počne sa izgradnjom sabornog hrama u Baru, da je taj saborni hram izgrađen i uz vašu pomoć i bit će osvećen i pomoć drugih patrijarha na veliku želju vjernog naroda, ne samo u Crnoj Gori, i da se sve to dešava uprkos kontinuiranim pritiscima, kako vi kažete, grozomorno montenegrinske vlasti. Jeste, ali evo baš pripremamo tu monografiju za ovaj hram Pa toliko događanja bilo u toku ovih 25-6 godina od kad sam ovdje da više čovjek ne možem da pamti. I ja sam još što se tiče ovog hrama, ja sad gledajući tu monografiju i taj tekst u početku, čim sam došao tu za mitropolita, već prva tema je bila gradnja hrama u Baru. Čak ja mislim prije teme u gradnje hrama u Podgorici. To blagodareći pokojnom ocu Femiću, koji je tamo bio onako dinamični, Vasović, onako savjet bio oganj, koji je on podstakao mene, pa onda ja pokrenuo smo ih polako. A koliko je otpora bilo? Od 90. 91. do 2009. Pazite. Neprekidno je to bilo, ali je polako sazrijevalo i 9. godine smo započeli da gradimo hram, a sad je 16. godina, koliko je to? To je 17 godina. Kako je taj hram niko i od čega i iz čega? Počeli smo bez jednog jedinog dinara, onda su još bili dinari, nisu bili ovi, kako i sad zovu, na ovom komponovanom jeziku montenegrinskom, euri. Nije bilo jednog evra, još onda evra nije bilo, kako da kažemo. I hvala Bogu, blagodareći upravo tome što je to u narodu, to je ono što je u narodu, to sazrelo. Kao što i sada, ja osjećam posle ovih 30 godina prividni promjena, a u suštini tektonskih poremećaja u Crnoj Gori, na jedan pot osjećaš da je nabujala jedna nova snaga u ovom narodu, koja prvo oslobađa narod od straha, a strah je, prije svega, to je osnovna komponenta ljudskog bića, strah, a posebno kod onih naroda koji su doživjeli te strahovlade, nasilja i nacifašistička, ali od svega najgora nasilja, unutarnja, bratubilačka nasilja, na temeljima kojih i onda stvarani su sistemi, onaj sistem koji je ovdje vladao, na bratubilaštvu, nema nikakve sumnje. Oni koji su preuzeli vlast bratubilaštvom, takozvanom revolucijom, oni su iskoristili taj strah. Kao što taj strah, ruku na srce, ja se bojim i danas, vlast u Crnoj Gori koristila. Taj strah ih održava. Strah jednostavno šta će reći partije, šta će reći šef partije, šta će reći, kako da kažem. Hoćemo ostati bez ono malo ljeba što smo u porodici, a to nije. A ne govorimo o tome da i to što je bilo stečeno i sagrađeno u vrijeme komunizma od 45. na ovdje, da je to sve, praktično sve je opljačkano, oteto, uništeno, razoreno i sad treba graditi na čemu da se gradi. Budućnost. Budućnost, prije svega, duhovno je, a to je uvijek kad dođe do duhovnih poremećaja i u običnom ljudskom životu, koliko djece, nekoliko majka to znaju, kad tu dođe do poremećaja, onda sve ostalo je poremećeno. Tako i ovdje je došlo do duhovnog poremećaja, ta mržnja protiv Boga. Neko je dobro rekao, da je komunizam je pravoslavlje bez Boga. Pasno, komunizam je pravoslavlje bez Boga. I meni je trebalo mnogo vremena da shvatim koliko je to duboka ta istina, jer komunizam kao ideja, kao ideologija, to je velika ideja, to je hrišćanska ideja u stvari. Ali ne može dobro, ako se ne uradi na dobar način, biti dobro. Ne može se zločinom, nasiljem, otimanjem, ne može na tome graditi budućnost ničega. Ni budućnost zemlje, ni budućnost njive, ni budućnost pojedinca, ni budućnost porodice, ni budućnost grada. Dakle, to je ono što je potreslo i polako ja vidim i osjećam, i to mnogo raduje, oslobađa se narod od straha. Iako mu baš nije lako. Oslobađa se narod od straha i to je ono što za mene što je najznačajnije sada što se događa u Crnoj Gori, ali to oslobađanje od straha je plod duhovnog buđenja naroda. Ovo što rekao smo, toliko hramova sagrađeni, to je narod, zna bez Boga ni preko praga. I sve što se gradi bez Boga i protiv Boga, prije i kasno ono propada. Biva porušeno. A to je svjedočanstvo da taj velika ideja komunistička bez Boga, građena, sve je propalo, sve je nestalo. Jer se gradi na ničemu, ne možete na ničemu graditi svoju kuću, život svoga djeteta. Tako da i to je mnogo bitno, sve je to u tom kontekstu jednog duhovnog zbivanja i tih duhovnih promjena, povratka, da kažemo povratka Bogu, povratka Božjoj ljubavi, iz koje se onda rađa i ljubav prema bližnjima. Kako je govorio neki ruski socijalista 19. ja mislim da to Bjelinski govorio. Onda je bila teorija da je čovjek od majmuna, darvinovska teorija. On je i u šali u istini govorio, čovjek je od majmuna, dakle volimo jedne druge. Na majmunskoj prirodi gradiš jedinstvo i bratstvo čovječanstva. A ubijaš da je čovjek lik i podobije živoga Boga, vječna, pa se kroz njega i preko njega manifestuje vječna ljubav koja se onda pretače i postaje ljubav sa međusobna ljubav među ljudima. Ipak je ovo jedan veliki, zanimljivi period u životu i našem i u životu Crne Gore, a u životu svijeta. Možemo reći zlatni period mitropolije Crnogorsko-Primorske. Pa zlatni jeste, zaista zlatni, ja nije pitanje mitropolije, nego zlatni period od pravoslavne crkve, zlatni period duše ovoga naroda. I duše ovoga naroda. To je crkva, to je duša naroda. Lijepo ste me dopunili. Hvala vam. Da, da. Preosvećeni vladiko, pominjali smo da je pravoslavlje ugroženo ne samo u Crnoj Gori, na svim nivoima. I čini mi se da je Sabor, veliko sve pravoslavno sabiranje u Kritu, trebao da sabere sve pravoslavne crkve u svijetu. Međutim, izgleda da su se otkrili neki raskoli koji su postali očigledni na tom sabranju, zato što 4 pravoslavne crkve nijesu prisustvovale od ukupno 14, dakle bugarska, grčka, gruzijska, ruska i Sveta Gora atonska. One nisu prihvatile učestvovanje jer kažu da nije bilo potrebne saglasnosti svih crkava i nisu prihvatile da je taj sabor sve pravoslavni sabor samim tim. A Srpska pravoslavna crkva je ipak učestvovala. Evo, ako možete kratko da mi objasnite i da mi kažete zašto je Srpska pravoslavna crkva učestvovala na Kritskom saboru i da li su istiniti navodi da je došlo do mimoilaženja između vas i Ruske pravoslavne crkve, dakle patrijarha Kirila? Da, prije nego što o tom nešto kažemo, ovo što rekao ste da je pravoslavlje ugroženo, znate šta je crkva Božja, crkva Hristova, ona počiva na raspeću i na vaskrsenju. Drugim riječima, već Golgotom Hristovom, dobro, istina, pravda, Bog, Božja ljubav, vječni smisao ljudskog življenja, postojanje raspet u ličnosti Hristovoj. I to raspeće je, da ne kažemo, vertikala života crkve Hristove kroz vjekove. Ona je uvijek na raspeću. Uvijek ugonjena i progonjena. I do 3. vijeka, a i posle toga do današnjih dana. I ja bih rekao da i pored velikog uspjeha crkve Hristove, naročito na evropskim prostorima, pa preko nje na američkim i tamo do Azije, ugroženost hrišćanstva, crkve Božije, je jedan fakat koji je dubinski i koji stavlja pod znak pitanja sveukupnu evroameričku takozvanu civilizaciju danas. Ako je nešto ugroženo tu, jeste upravo to. Tome je naravno nemalo doprinio i komunizam, bolševizam, taj ateizam militantni koji je bio. Međutim, ja bih rekao, tome je još dublje doprinio i dugoročnije određene promjene u istinama vjere, u istinama življenja po vjeri, u tom odnosu čovjekovom prema svom vječnom smislu i prema Bogu koji se dogodio na zapadu. Ovih dana, baveći se našim Svetim Jovanom Vladimirom povodom sagledao, jer ono što se danas događa na mnogo širim prostorima, to se u stvari već tada događalo taj neki sukob, ono što bi rekli danas istoka i zapada. Koji se uvijek odigrava? Koji se odigrava, onda je bilo takozvano istočno-romijsko carstvo Vizantija, pa i u njegovim okvirima Sloveni, Bugari, onda oni su to vlastoljublje koje je od uvijek korijen svakoga zemnoga i ljudskoga zla. Samuilo koji je krenuo da osvaja prostore, a s druge strane Zapad koji nikad nije predstavio svoju imperijalnu vlašću od Rimske imperije koja je u jednom trenutku zavladala Azijom i Evropom. Pa onda je osjetila se izgubljenom kada je car Konstantin prenio prestolnicu na mali grad Bosfor i tamo postao centar ondašnjega svijeta, a nikad mu to nije oprostio prvi Rim. Pa je onda tu došlo do spoja između onoga što nazivamo papstvo i taj imperializam paganskog tipa, naslijeđeni upravo u papstvu, i to se onda preko Franačkog carstva, da duljimo priču, to je prešlo na prostore Evrope, taj osvajački duh, vlastoljubivi, koji je recimo u srednjem vijeku se naročito ispoljio preko krstaških ratova do navodno, a uvijek se to čini i radi sa dobrim namjerama i sa svetim ciljevima. Oslobađamo Hristov grob. A što u međuvremenu ti rušiš hrišćansku civilizaciju, rušiš crkvu Božju pravoslavnu istoka, otimaš dobra, ne samo na prostorima Balkana, Carigradstva, nego cijele Azije, Bliskog istoka, to nikome ništa. Dakle, to krstaši, oslobođanje, a onda poslije toga, naravno, su druge ideje koje se protestantskog tipa također osvajačke svijeta i na duhovnom planu, na moralnom planu, a onda naravno i na političkom, jer bez toga ne može da se to ostvari. Do najnovih vremena, do novih poredaka nacifašističkih, to je velika ideja nacifašistička, a ovamo boljševička, pa kad se one sudarile, demonizovana jedna i druga, satanizovana, ako hoćemo. A mi se tu nađemo u nekom procijepu između jednoga i između drugoga. Dakle, ono što se danas događa. Evo, gledaj, danas evo, ovdje je naša, nije Crna Gora, nego oni koje je vrijeme izbacilo da vode Crnu Goru. Oni su sad za NATO pakt. A šta je NATO pakt? Po svojoj prirodi i po svojim metodama i po svojom duhu, to nije ništa drugo nego nastavak nacifašizma. Šta je htio Hitler? Da stvori novi poredak svjetski. A šta hoće sad NATO pakt, onda ta ideologija euroamerička koja hoće da stvori novi poredak, nova ljudska prava, da obezbijedi svima u svijetu. A kao što u vrijeme krstaša, što je bilo otimanje i pljačkanje masovno. Isti je model. Da. I potpuno isti model. Evo, recimo, mošti Svetog Nikolaja, paste, u Bariju. Samo sreća da su ih tamo donijeli, pa su sačuvane mošti, one su ukradene. Hiljade moštiju sa istoka su pokradene, od njih vršena trgovina po zapadu u to vrijeme, do naših vremena. Pa mi sad kažemo jednog sveštenika našeg u Briselu, donose mu rimokatolici mošti, gomile moštiju. Vi pravoslavni poštujete mošti, mi smo izgubili to osjećanje, zato, ali ipak sačuvajte vi to. Dakle, šta je to NATO pakt? I šta on hoće danas? Vlastoljublje, častoljublje i slastoljublje. To je ono što je osnovna pokretačka sila ljudi nepreobraženih, samoživih, koji uvijek pod velikim idejama u stvari ostvaraju svoje vjekovne interese. To se događa i danas, to je ono što se osjeća i ovdje kod nas, nema nikakve sumnje. Da, nažalost. I sad recimo ovi naši, oni su za NATO pakt, kao to je bezbjednost. Od čega bezbjednost? Pa to NATO pakt koji ti je jučer, evo samo sa Kosova, hiljade nesrećnika i danas ovdje nemaju ljeba po Crnoj Gori, poklani, pobijeni. Ja sam svojim očima gledao desetine hiljada kuća spaljenih Crnogoraca, odavde, njihovi su preci odavde, tamo se naselili, sve je to spaljeno, njihovi crkava, pobijenih. Ja sam ih svojim rukama sahranjivao. I posle svega toga, ko je to uradio? Uradili su izbezumljeni. Eto, Šiptari kao narod, svaki narod ima svoje mjesto, nego ta struja među njima, totalitarna i manipulantska, samoživa struja koja prije svega ugrožava svoj sobstveni narod, pa onda ugrožava druge narode. I one druge. Sad, ovi naši odavde, evo, priznaju Kosovo i Metohiju. Kukala i majka. Priznaju zločine koji su tamo izvršeni. Namjesto da su tražili od ovih, dajte da obnovite te spaljene kuće, da se vrati taj narod na njihova vjekovna ognjišta. Bože, sačuvaj. Oni sa tačijem, a ruke mu krvave do ramena. Oni sa njim, evo, tu je on njihov glavni i tako. I sad, neko se čudi što sad taj tip Šiptara sa Kosova, Albanaca, traže ovdje još, malo im je to što su dobili, ono što je tuđe, oteto, prokleto, biva, to se zna, to će se i tu pokazati, nego evo traže sad ovdje. I sad ovi naši kažu, pa čekaj, pa nemaju razloga da se... Nego šta? U pravu svakanj svač, čast. Ako si mi dao sve, daj mi onda i čakor. Zašto mi ne daš i to? A sve si mi dao. I grobove svoji predak, i svetenje sve si mi dao. I državu kralja Nikoli na nju si pljunuo. Pa daj mi to, čač, svakanj čast. Oni imaju svoju ideologiju, oni je sprovode do kraja, ali su problem oni. Problem su oni ovdje koji, očevidno sad se to pokazuje. Koji ne štite državu dovoljno. Ne, koji radi, navodno radi nezavisne Crne Gore, radi njenog napretka, njenih međunarodnih integracija, a u stvari radi svojih sopstvenih interesa. Meni je jasno, ja to moram da kažem, jer ja ne mogu drugčije na stolici Svetoga Petra. Ova Crna Gora, kako ja zovem Filđan-Avnojska, to je privatna crta, to nije država, to je država jedne grupe ljudi koji su se obogatili na otevši, opljačkavši, razorivši sve ono što je bilo sagrađeno ovdje, prodavši, milijarde dugova ima ova Crna Gora sada, i sad tražiš da to bezbijedi onaj koji te doveo na prosjački štab, koji te ponizio. Samo uzmite Murine, ona krv, one nevine djece tamo. Ne može ona biti oprana samo izvinjenjem tamo nekoga, kako se zove, koji je dolazio iz Amerike, ovaj političar. Biden. Biden. On se izvinjava. Kako izvinjenje? Kako izvinjenje? Ti da si čovjek. I ti ćeš prvi doćeš one milijarde koje trošiš na naoružanje, i podržavaš bratubilački rat u Ukrajini, razaraš vjekovne civilizacije Male Azije, radi nafte otimanja tamo, nastavljajući pohode krstaških ratova na Aziju, namjesto da utrošiš u to, dajde, sad konkretno ovdje, dajde, obnovi one zgrade po Beogradu koje si, one mostove obnovi, spaljene kuće, pomogli da se vrate nesrećnici, prognani sa svojih ognjišta, sa Kosova i Metohije. A ti koji si ugrožen, a to je Crna Gora, njen narod, podstakni ih. A ti se grliš sa krvolocima, se grliš sa tačijima i prizivaš NATO pakt kao bezbjednost. Od čega bezbjednost? I za koga bezbjednost? Mnogo ima muke i nevolje, mnogo ima bezumlja, mnogo ima obmane, ali daće Bog. Ja vidim, osjećam, ovaj narod je počeo da se oslobađa od straha. A to je najbitnije. A to je blagodareći upravo što se narod vraća Bogu, vraća se crkvi. Jer samo onaj koji su temelji na Bogu, on nema straha. Strahaže vašego ne ubojim se, kaže još samo pjevac. Da. Tako da i ovdje daće Bog, krenula je promjena, nego mi počeli smo sa pričom zaboravili smo temu, nismo je zaboravili. Tu je ta tema. Ovaj sabor na Kritu koji se dogodio, koji je pripreman od 1930. godine, pa onda našto 1961. godine, uz učešće svih pravoslavnih crkava i ove 4 crkve koje su sve do 27. januara ove godine i sazivanje tog sabora su svi potpisali do jednoga. Ja sam svjedok toga jer sam ja učestvovao na tim sve pravoslavnim konferencijama već više od, da ne kažemo, 20 godina učestvujemo u ime naše crkve. Svi su potpisali i moskovski, i bugarski, i gruzijski, i grčki. Naravno i Jelatska arhipiskopija i Antiohijska. Samo što je gruzijska crkva nije potpisala jedno od tema, to je pitanje porodice i bračnih smetnji, jer ima taj problem da li mogu da budu mješoviti brakovi. I što se dogodilo je umeđu vremenu došlo do nekog nesporazuma, koji nije suštinski nesporazum između Jerusalimske patrijaršije i Antiohijske. Pa su onda oni, smo toga izjavili da oni eto neće moći da dođu na sabor, a onda je nešto sa nekih razloga svojih koji meni nijesu, moram da priznam, dovoljno ubjedljivi bugarska crkva. Pominjući između slasno da nemaju ni sredstava, pa da su ovako, ako je to nije toga imali, ja bi im, Sveti Vasilij bi im pomogao da iskreno rečeno, ako je to bio, ali nije to razlog, to je opet vjerovatno uticaj nešto politike. A onda i Moskovska patrijaršija koja je sve to potpisala, treba da budemo načisto i glavni akter bila neprekidno. Maltene 80 godina u pripremama, u posljednjem trenutku... Otkazala je. Nije ona otkazala, nego je tražila da se jedno savjetovanje obavi 10. juna da bi zbog ovih 3, jer i zaista to je činjenica i to ima određenog opravdanja, odluka od samog početka da se sve odluke na Saboru velikom i na tim sve pravoslavnim konferencijama donose konsensusom. E sad, oni su rekli i tu imaju pravo određeno. Kako može imati konsensus na Veliki Sabor ako već su 3 pomjesne crkve nijesu to prihvatile? I onda i ona na osnovu toga je onda Moskovska patrijaršija pokušala da se ostvari taj konsensus 10. juna, međutim, zaista je to bilo kasno. Ja sam svjedok toga, to nije bilo moguće. Bilo ko da je bio, pa i moskovski patrijarh namjesto carigradskog patrijarha koji je sazivao, ne bi mogao to prihvatiti. Pogotovo da su tada, ja sam vidio, uložena ogromna sredstva, milioni za tu pripremu i na Kritu i onda... i uz pomoć grčke države i američke arhijepiskopije grčke, uz pomoć crkve na Kritu. Tako da je apsolutno bilo nemoguće. U jednom trenutku je zbog tog odsustva te 3 crkve, 4, bilo postavljeno pitanje i našeg prisustva. Bilo je postavljeno, međutim, odluka našeg sabora je bila maja mjeseca da se ide. Ne može sad ni patrijarh, ne može ni sinod i niko drugi ne može da negira tu odluku ako je to odluka sabora. I to je naša crkva ispoštovala sa svim razumijevanjem prema ove 3 crkve, 4 koje nijesu prisutne. I naše prisustvo je bilo, ja sam svjedok toga, dragoceno i vrijeme će da pokaže da je ono opravdano, jer tu nijesmo, mi nemamo nikakvih interesa, nekakvih svojih, kao pomjesna crkva, nego je to i kao što iz crkve ne smije da bude, jednako to je interes crkve kao takve, njenog svjedočenja posle toliko vjekova jedan takav sabor. Međutim, koliko ja osjećam i znam, sabor je bio, sabor se dogodio, sabor je donio svoje odluke, naročito okružena poslanica njegova i poruka njegova su dragoceni za budućnost. Vi ste učestvovali u izradi te poslanice. Jeste, ja sam učestvovao u tome i ja sam uvjeren da će i ove 4 crkve posle prevazilaženja tih problema koji su sada će one praktično, sve one odluke koje su donijete tamo, ja sam uvjeren, oni su već potpisali praktično sve to, sve malih nekih detalja. Da će prihvatiti. Da će to prihvatiti. Tu nema nikakve sumnje i tu nije došlo, i to je velika stvar, nikakvog rasjepa unutar pravoslavlja. To je samo pitanje metoda i trenutka. To se nije prvi put da se to događa u istoriji crkve. A i to će biti, već je to negde polako prevaziđeno. Naročito, tu je najvažnija, naravno, Moskovska patrijaršija, koja je, to su 2/3 pravoslavnih. Vjernika. Ima ogromnu težinu njeno prisustvo i njega. I u njihovoj odluci, juna mjeseca, tamo 15. oni nijesu protiv sabora, nego ostalo je pri tome. Ja sam uvjeren da će u toku ove godine, ako ne iduće godine, da će to polako, fino da se prevaziđe i ovaj sabor će se pokazati zaista jedno dragoceno svjedočanstvo jedinstva Crkve pravoslavne i jedinstva njene misije na Vaseljenskom planu. Vaše visoko preosveštenstvo, ovo moram da vas pitam, zato što su me zainteresovali ovi navodi. U jednom dnevnom mediju objavljeni su navodi da ste vi navodno bili kritikovani na Kongresu Jedinstvene Rusije i to od strane visokih predstavnika Ruske dume i predstavnika Jedinstvene Rusije, upravo zbog toga što ste učestvovali na Kritskom saboru, i sad ću navesti zbog vaših dobrih kontakata sa poglavarom Rimokatoličke crkve, papom Franjom, i zbog vaših ekumenističkih izjava. Evo, kako vi to komentarišete? Znate šta je? Kritika je ovako u prirodi svih ljudi i u svakom vremenu. A što se tiče, recimo, ja pravo da kažem, ne znam da je to stizalo do nivoa dume, ali da je veoma složen život svih pravoslavnih naroda i svih pravoslavnih crkava, a posebno u Rusiji, to je činjenica. Ja treba imati u vidu da 70 godina je crkva gonjena iznutra, ona se obnavlja, ali tu je mnogo šta treba još da se dogodi, da se na neki način ponovo obnovi ona jedinstvenost uma i srca na tim beskrajnim prostorima Rusije. Da ima tih ljudi koji, recimo, kada se moskovski patrijarh Kirilo sreo sa papom na Kubi, Franjom, Franciskom, onda je 5-6 episkopa tamo zaprijetilo da će oni prestati da pominju moskovskog patrijarha. Zbog tog susreta? Zbog tog susreta. A ja posle kažem da je taj susret zaista istorijski i odluke koje je potpisao rimski papa jer su istorijske odluke. Prvi put posle 10 vjekova rimski papa se odrekao unijatizma kao metoda za jedinstvo hrišćana i hrišćanstva. A to unijaćenje, unijatstvo kao metod, naročito od 15. vijeka, pada Carigrada, kada je bilo, sjećate se, Florentinske unije koje je trajalo, i koje je stvorilo takve dubinske polarizacije i protivorečnosti na prostorima čitavog pravoslavnog istoka, a naročito na prostorima Ukrajine. Plod toga unijatizma je ovaj bratubilački rat koji se događa, to malo njih ko znade, na Ukrajini. Plod je upravo tog vremena. I onda se pobunio nadbiskup unijatske crkve u Ukrajini, ima da sam čitao njegov neki tekst, on bukvalno, on je zapanjen da li je moguće da se rimski, naš otac sveti, da se odrekao nas. Otprilike on je tako to shvatio. Nije se odrekao njih, ali je shvatio da nije to metod bio koji može doprinijeti istinskom i pravom jedinstvu, onom izvornom jedinstvu hrišćanske crkve. Namjesto da ta braća naša, Rusi i ti episkopi, shvate koliko je to od ogromnog značaja za crkvu, oni su jednostavno u nekom, neki od njih u nekom svom fanatizmu, u bojazni da je to ponovo lukavstvo, to rimsko, kojim se Rim služio kroz vjekove, pa hoće da nam podmetnu. Ja sam uvjeren, znajući ovog čovjeka, ja njega znam još iz Buenos Airesa, se znamo, i bio sam na njegovoj inauguraciji. I drugi gest koji je on uradio, koji nijedan papa prije njega uradio nije, posljednje 10 vjekova, ono njegovo pismo našem patrijarhu, odgovor u vezi kanonizacije Alojza Stepinca. Znate, to je možda izgleda mali događaj. Jeste veoma osjetljiva tema. Mali događaj, ali mnogo značajan. On nikakvog obaveze nije imao, To je njegova odgovornost, pogotovo njega kao rimskog pontifeksa, onda rimokatoličke crkve, da oni sad pitaju pravoslavnu crkvu, u konkretnom slučaju srpsku pravoslavnu crkvu, u vezi kanonizacije Stepinca. Međutim, to je čovjek koji, kako bi rekao, koji vjeruje u Boga. Ja bih tako rekao. Kaže, kad sam bio u Grčkoj, pa kažu za nekog vladiku, dobar ovaj naš vladika, dobar, vjeruje u Boga. Otprilike i ovaj čovjek ima toga osjećanje jednog dubljeg i poimanja šta se to dogodilo i događa ovdje sa nama, a on to znade iz Argentine, jer veliki broj ustaša na čelu sa Antom Pavelićem je bio u Argentini, on je bio potpuno jasna ta ideologija koju je, nažalost, ugradio se vikar ustaške vojske Alojze Stepinac i zato i on čovjek stao, čekaj da vidimo, oni će odlučiti što će odlučiti, ali ipak to što su otvorili uho da saslušaju glas poklanog naroda, evo, ovih dana, 10. biće 75-godišnjica. 75-godišnjica. Jeste pokolja jasenovačkih, milionskih žrtava. I veliki je događaj da će doći će Vaseljenski patrijarh, i to je istorijska posjeta njegova, doći će tamo da na osveštanje, a i to je mnogo zanimljivo, časnog krsta Svetog Jovana Vladimira, koga smo mi ovdje poslali našem bratu Jovanu Pakračko-Slavonskom i koji on podiže iznad grada Pakraca, krst veliki 4 metra, mermer urađen, kamen, tačno prepisani krst Svetog Jovana Vladimira i time učestvuje i njegova eparhija u obilježavanju hiljadogodišnjice Jovana Vladimira, a ne samo, nego Škvorčević, jedan veoma čestiti episkop, biskup rimokatolički hrvatski, i on će biti na tom osvećenju toga krsta zajedno sa našim patrijarhom, zajedno sa carigradskim patrijarhom, a naravno naš patrijarh i carigradski će ići u Jasenovac, tamo će da služe u nedjelju, odnosno u subotu, tamo će služiti i bit će na onim humkama da održe tamo molitvu u Jasenovcu. Na tom žrtveniku, jednom od najstrašnijih žrtvenika, ne samo u Evropi. Dakle, ovo što počeli smo sa Rusima, znate, ti to što pišu i govore o mene, Bog vidi i Bog znade. Meni je bitno šta Bog, da li ja nisam se ogriješio o Gospoda, da se nisam ogriješio o crkvu, o njenu misiju u savremenom svijetu, o njeno jedinstvo. A to što mi primjedbe, pa i vi znate ovdje u Crnoj Gori, od 90. godine do danas, ja mislim da tomovi bi mogli da se saberu svega onoga i sudskih procesa protiv Mitropolije. Što su napisali i rekli za vas? I sudskih procesa. Mene su sudili da sam oskrnavio grob svoga prapretka Bogića Moračena. Suđenje je bilo u Kolašinu. Što smo iz nekog prla izvadili njegove zemne ostatke pa unijeli ih u jedan najljepši sarkofag koji u Crnoj Gori malo šire postoji, jedan od potomaka Vojvode Bogića Moračanina, a od njega je oko 30 bratstava u Morači i šire postoji, što smo prenijeli u tu crkvu, to je bio zločin za ove ideološke montenegrinizmom zatrovane moje tamo rođake i komšije. Pa onda suđenje svetace oko crkve na Rumiju, za Boga. Ja sam oskrnavio Rumiju, rušim bratstvo i jedinstvo na Rumiji, time što sam obnovio hram Svetog Jovana Vladimira, Svete Trojice, Boga ljubavi na Rumiji, da sija, da svjedoči ljubav, da grli sobom i krstom časni Sveti Jovan, istok i zapad i sjever i jug. I to je neki grijeh. Pa evo sad, recimo, obnovili smo hram Gornji manastir Svetoga, platio sam kaznu i eno sam na suđenju još uvijek u Danilogradu zbog toga što ja ne slušam tamo ovu modnu kreatorku. Anastasiju Miranović. Jeste modna kreatorka, ona sad je tu gospodari mitropolitom crnogorskim. Samo da shvatite, gdje li smo dospjeli, na kakvu smo mjeru. Modna kreatorka sad, ona odlučuje o životu Svetoga Vasilija Ostroškoga, kao što sad odlučuje u Bogorodici Filerimos, eno njena odluka, ovamo mene kao mitropolite i manastir Ostrog sudi, plaćamo kazne, što smo obnovili Gornji manastir i ja garantujem od kad je Svetog Vasilija, on nije tako obnovljen kao što je sada, sa svim profesionalnim, najdubljim znanjima, najbolji arhitekte, majstori, a što nisam nju pitao, pa nije, to nije, nisu modne haljine, draga i dobra Anastazija, to onda, ja ću pitati kad se šije tamo haljine, kad šije u redu, ali nemoj za ćilo Svetoga Vasilija da namećeš svoje... Jest, pa i to ima i malo i ti skromnosti. Zaista strašno, da. Da, e pa to je, evo suđenje, opet sam, dakle i to suđenje, pa još evo, hvala Bogu, baš to je to, mislim što s toga tiče, navikao sam ja to, sreća moja, od 1900, naročito 1953. godine, neprekidno. Sam ja na tapetu još onda, Blažo Jovanović koji mi je držao šešir na Bjelasici u svoje vrijeme, tražio je partije i komiteta u Kolašinu od 1956. godine da se tom Radoviću dade najbolja stipendija, samo da ide iz te škole. E pa, šta da radim? Nisam primio tu njegovu stipendiju, možda sam i trebao, bio bi sigurno neki sekretar komiteta, možda bi bio, otkud znaš, i predsjednik Crne Gore, a što u to vrijeme, sam krenuo tim putem politike, ali nisam, nego eto, nekako drugšije. Moja majka me odnijela kad sam bio u utrobi kod Sivota Svetog Vasilija i kad sam se vratio kući, kad se ona vratila sa mnom, moj djed koji je mnogo volio što me je rodila dosta djece, rekao, nevjesta, ako to što nosiš po srcem, ako to bude muško, to će biti moj pop. Onda moja majka svoje vrijeme pitala me, šta ti dijete misliš kad sam bio na studijama? Pa rekao, ja se onda još nisam bio odlučio za Kaluđera. Ali sam rekao, pa idemo, nećeš ni do Bog. Pa kaže, onak pa evo rekao, imaš još 6 sinova i 2 kćeri, pa ćeš imati unučani. Bogovi majci je milo od svakoga, kaže moja majka. A i tvoje djede. Onda se ona sjetila, rekao to. Pa rekao, ali mama, postoje popovi koji se žene i koji se ne žene. Ma on je mislio na onoga koji se žene. E šta da radimo? Eto, i Blažo htio drugčije i svi, ali nekako, valjda, čini mi se i Sveti Vasilije i Bog, a onda i ja, ruku na srce, nekako krenuo ovim putem i trudim se, a hteo bi da najviše odgovaram, da imam straha od Boga i od života Svetog Petra Cetinskog. Ovi drugi mogu da se plaše i da ugađaju, ne znam, ovome i onome i drugome, a ja kad odem sa Cetinja, Sveti Petre spasava i prosveti, jer kad se vratim moram da mu podnesem izveštaj, on je za mene jedini vladar i gospodar, i od onih koji su bili do sada, i od onih koji su sada i koji će biti, a sve poštujem, sve volim, i sve za sve se molim, naočito se molim da se krste majkom, znate, ima jedna priča, moram da vam ispričam tu priču. Ispričajte. Bio neki pop Vlado Zečević, koji je bio posle rata ministar unutrašnjih poslova, znao sam da su odletile glave ko tikve, našli su baš njega kao bivšega popa, da on gospodari subinama ljudskim. Onda bio posle ministar poljoprivrede, pa je onda pozvali ga kao ministra u Loznicu, tamo gde je bio njegov kraj, gde je nekad bio i pop, da na neku svečanost, neki svečani ručak i on dođe, a onda se sjeti jednog svog kolege, popa, koji je tu bio oko Loznice, da ga pozovu i njega. Pozvali oni njega i on njega proziva da on drži slobodan. Ma gdje ćete mene, seoskoga popa, bio neki šeret, gdje ćete mene seoskoga popa da ja držim, vi učene glave, ministri i tako. Ne, dobro, održao on, podigao zdravicu u čast druga Vlada Zečevića, tako onda je bilo drug, da se govori kako da kažemo. A onda će da kaže, blago vama komunistima i nama popovima, dok nama vladaju kršteni komunisti. A teško i nama i vama, kad vlast preuzmu nekrštena djeca krštenih komunista. Šta će popema? Rekao sam, lupiću nešto. I izgleda taj pop imao proročkog dara. Sad Sad vladaju nekrštena djeca krštenih komunista. E pa onda može da zamisliš. I onda se ne treba čuditi. Vrlo su zainteresovani da uređuju crkvu. A sad pazite, to je sad najzanimljivije. Sad su oni stručnjaci, ajde što su za ekonomiju, recimo za politiku, pa ajde to ne, ali najbolji stručnjaci za crkvu. Oni sad stvaraju crkvu svoju, oni je plaćaju, recimo, ovaj Dedejić, ova grupica ovih, što kaže, koje niko ne priznaje na svijetu. Evo, ja sam sad bio na Savru, svi pravoslavni crkava, i oni koji znaju, čude se da ima i takva neka jedna sekta među brojnim sektama u svijetu. Ali ovi nju podržavaju. Sad je, skoro sam negde čuo da je jedan partijski aktivista, ajde, pošto ste vi žensko, bila nam očevidno po zadatku od uglednih u hramu u Podgorici Vaskrsenja, a druga, isto tako važna aktivistkinja partijska, bila je kod Dedejića, da se znade, kao što je recimo gradonačelnik Cetinja. Dakle, DPS tako šalje svoje funkcionere na oba... Ona briga njih i za crkvu, i za Boga, i za dušu, i za savjest, nego treba neki glas da je. Sva je priča svedena na to. Pa recimo, dobri gradonačelnik na Cetinju, on je tamo sagradio crkvu Mirašu Dedejiću, to nazivaju Mirašova grobnica, je tamo nazivaju na Cetinju. Država mu sagradila crkvu. Da. E, to je nekršteni, što kaže, nekršteni sinovi krštenih komunista i duhovni sledbenici, evo ih, oni sad stvaraju crkve svoje. Pa možete da zamislite. Partija im, nastavak partije Brozomorne, kako ja nazivam, iz 45. godine, a evo će i crkvu Brozomornu da stvaraju, neku Brozomornu, montenegrinsku, ne znam kako se ona sad zove, kako da kažemo. I hoće kroz prizmu te i takve lažne crkve da i Crnu Goru pretvara njen identitet u laž, u obmanu, počevši evo sa svetim Jovanom Vladimirom Dukljanskim, kako oni zove, Vladimirom, kako oni njega nazivaju. Prisvajaju. Pa nije, oni niti ni znaju ni ko je, ni šta je, čuli su da ima neki Vladimir. I zamislite vi tu priču, da ovu Crnu, oni su za... Ja dom za dom, za praznik, ja mislim, vojske crnogorske, da je proglašena 1042. godina za Crne Gore. To je bilo vrijeme onoga, valjda, Vojislavljevića, Mihajla. Jedna grupa tu nekih, što kaže, mafije ondašnje, odavde iz ovih krajeva. Opljačkala je brod vizantijski u kome je bilo i zlato, oko Ulcinja. I naravno, Arhond iz Drača, odakle gdje je bila Arhondija Dračka, on je krenuo sa jednom vojskom ovdje i uvukli su ga da vrati to zlato što je opljačkano. Uvukli ga ovdje negde i one bobije tamo oko gore, iznad bara. E tu sad je to proglašeno. Pa mene kaže jedan Grk, neki savjetnik u ambasadi u Beogradu, u Grčkoj, kaže svaka čast vama Crnogorcima, vi ste nas Vizantince pobjedili, do nogu nas potukli, pa ste to proglasili i za svoju glavnu pobjedu istorije. Kod takvih stvarnih, istinskih pobjeda Crne Gore, kojih je bilo kroz vjekove, tu je i Grahovo, tu je Martinićevo sa 220 godina, Krusi, to je druge, kako da kažemo, gde je stvarana Crna Gora, oni nađu nešto. Neko se našao od ovih, kako ih ja nazivam, dukljanski mitologa. Pa im je to nešto šapno, oni, pošto ljudi ti u politici nemaju pojma, ni o ovim bitkama koje su bile, koje su stvarale Crnu Goru, a kamoli o tim, onda su to prihvatili, nešto im bio fino zvučalo i oni su sad to, na tome zasnivaju Crnu Goru i njenu budućnost na onome što ja nazivam, jeste malo možda i ružno, to je brozomorna montenegrinska ideologija utemeljena na dukljanskoj mitologiji. U okvirima toga se stvara ovaj novi identitet Crne Gore. U okvirima brozomorne montenegrinske ideologije utemeljena na dukljanskoj mitologiji. Vidjet ćemo šta će biti od toga. U svakom slučaju, u laži, u obmanama su kratke noge. I ne može se na laži, na obmani, na izmišljotinama, na mitologijama graditi budućnost ničega, a kamoli budućnost jedne države, jednog naroda. Svjedok toga je i Sveti Jovan Vladimir, 1000 godina njegovih mi proslavljamo. Ne zato što je bio, ne znam, dukljanski vladar, nego zato što je bio čovjek koji je žrtvovao sebe za istinu Božju, za vjeru i za narod svoj. Nije žrtvovao druge sebe i svojim interesima, kao što rade, recimo, opomenuo smo NATO pakt, Evropske unije, evroamerička savremena ideologija i civilizacija i druge, samo njih da pomenemo ovdje, i oni koji sada stvaraju taj novi, nepostojeći identitet Crne Gore, nego je sebe do posljednje kapi krvi žrtvovao prvo za istinu, za pravdu, a onda i za narod svoj. To je ono što njega čini vječnim vladarom, prije svega našim ovdje, dukljanskim, zetskim, crnogorskim, srpskim, kako god hoćete, zovite ga, evropskim. I to je ono radi čega se mi njemu vraćamo. Ne zato što je bio neki dukljanski tamo, pa ta duklja je sad kao osnova ne znam čega, kakve veze ima Crna Gora sa dukljom. Kao naziv se tek pojavila, čoveče Boži, u 15. vijeku. I ti sad na osnovu toga projiciraš da stvaraš na... To je jedna fatamorgana, jedna mitologija, ali dobro, mi smo ovako i za mitologiju, rođeni smo ovako, imamo taj dar. Ali, bilo kako bilo, mi proslavljamo Svetog Jovana Vladimira i meni će doći, pomenu smo malo prije, doći će predstavnici svih pomjesnih crkava, doći će naš patrijarh, doći će ono što mene najviše raduje, Jerusalimski patrijarh. Jerusalimski, koga nisam pomenula. Je, Jerusalimski patrijarh, dakle patrijarh majke crkve, svih crkava. To je meni posebna radost. Vaseljenski neće moći, on dolazi i hvala mu do neba, što dolazi u Jasenovac, i mnogo je bolje što tamo dolazi, a on je ovdje bio, ne jedan put, on je utemeljio i hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici, on ga je i osveštao sa moskovskim, a ovdje će poslati svoje mitropolite, najznačajnije vaseljenske patrijaršije, kao i drugi, kao eventualno sigurno i moskovski patrijarh, ako on ne bude konačno mogao da dođe, ali doći njegovi predstavnici. Svi pomjesni pravoslavni crkava će biti, ako Bog da, i bit će naravno sav naš narod, što me najviše raduje, naša djeca će da bude. Juče smo imali dječji sabor na Cetinju, oko 2000 djece. Ma, to je pravi događaj, to je Crna Gora. Na tome se gradi budućnost Crne Gore. I to je ono što mene raduje, što je Bogu govori djeci. I nije slučajno Hristos rekao, pustite djecu da dolaze k meni, takovih je carstvo nebesko. Kada govorite o svim pritiscima vlasti u odnosu na mitropoliju, na vas prije svega, čini mi se da im je posebno zasmetalo, između svega ostalog, vaše prisustvo na protestima Demokratskog fronta. Zbog svega toga oni vam još na teret stavljaju i to da vi navodno okupljate opoziciju da biste srušili državu. I vi ste sada državni neprijatelj. Znate što je... Je li ih zaista zabrinulo toliko ono vaše pojavljivanje? Ne, znate šta je, ja ne znam zašto ih je to zabrinulo. Mene koji za njih kao vlast ne postojim, ne postoji mitropolija Crnogorsko-Primorska, ona ne postoji u Crnoj Gori, Srpska pravoslavna crkva, ona je van zakona, jer nije se, kako oni to kažu, registrovala, zato progone moje sveštenike iz Crne Gore, znate konkretne slučajeve koji traju dalje. Nemoguće, recimo, imamo tu desetine naše braće iz Rusije, imam ih iz Argentine, imam sad iz Paragvaja jednog moga misionara za Paragvaj. Meni je mala ova, kako da kažemo, Filđa Navlojevska, ja imam ceo kontinent kao mitropolit za prosvećivanje pravoslavnom vjerom. Dakle, moj potpis ne važi jer ja ne postojim u Crnogori. Pa što sam da ljute ako ne postojim? Onda makar da shvate da me ipak ima tu. Pa i makar i na takav način. Da shvate da su otišli daleko. Jer nije dobro, nije s Bogom ratovati. Ja bi njima preporučio, nemojte s Bogom da ratujete. Ratujte, jedni sa drugim ratujte. I sa mnom ako hoćete, ali nemojte s Bogom, nemojte sa svetinjom. Nemojte sa čivotom Svetog Petra Cetinskog. Jer nepostojanje mitropolije, to znači nema Svetog Petra Cetinskog, nema Svetog Vasilija, nemojte protiv njih ratovati. To je osnovni problem ovoga trenutka, njihov i moj i ovoga naroda. Imate dosta svojih obaveza i muka i nevolje. Ostavite crkvu da djela svoje djelo kako ga je djelala, evo, od kad postoji posebno, evo, ova mitropolija 800 godina. I niko je nije doveo po znak pitanja, znate li to? Ni Mlečani, ni Turci, ni Austrijanci, ni Njemci, ni komunisti čak, pazite, oni kršteni komunisti. Jesu protiv nje, protiv crkva je preživela, ne znam, zastarale su te škole u koje ti ideš, Risto Radoviću, sve skupa i Blažo mi je to govorio na Bjelasici. Sve to je bilo, ali ipak su ispoštovali crkvu. I to baš pod tim nazivom Srpska pravost, to treba uzeti arhivu Vjerske komisije Crne Gore od 1946. pa da se vidi da je tu maksimalno ispoštovano države, to je organ države Crne Gore, savezno vijeće, republičko tadašnje vijeće. Niko nije, sve do 90. odnosno 2008. 2009. našao se neki ministar, tu sada neki, ne znam koji je, pominjao ministri koji su bili, i na jedan put su oni, sigurno za njih ne postoji, ako su ateisti, bezbožnici, za njih ne postoji. Ali ako su državnici, ako hoće da se upravljaju prema zakonima, onda ne mogu i oni da negiraju i da oni stvaraju crkvu koja, ja sam to i rekao, ako treba neko da se registruje kod nekoga, to treba vi da se registrujete kod mene. Ja sam sačuvao mitropoliju, ali život mog Svetog Petra je stvorio ovu Crnogoru. I ja sam sačuvao kontinuitet Crne Gore, bez prekida, i u nazivu Crnogorska mitropolija. I vi dođete sad, vi koji ste proletarci, nekrešteni, da mi sad vi meni da ja treba da se kod vas registrujem. Dobro, nadam se, ipak, ako se ne registruju kod mene, ipak da će konačno, vidim po ovom novom ministru unutrašnjih poslova i hvala mu, Danilović, on je jednostavno napisao, međutim vidim da se onaj tamo buni, onaj Numanović se buni, kako jeste, tačno, vidi, ipak je, hvala Bogu, zato što je musliman, inače da neki naš ne bi ni to priznao, kao što nije priznao Brajović i Konjević, a ovaj ipak je priznao da je mitropolija postojala, registrovana do 77. godine. Ali kaže, nije Budimljansko-Nišićka, nije Mileševska i nije Zakonsko-Hercegovačka. I tu sam vam ja doskočio, nisam ja, nego Ćivo Svetog Petra, kada je Crna Gora proglasila, odnosno posle referenduma, nezavisno svoju, bio je sabor arhijerijski u Beogradu i na tom saboru je osnovan Episkopski savjet Pravoslavne crkve u Crnoj Gori sa mitropolijom Crnogorsko-Primorskom, eparhijom Budimljansko-Nišićkom i ove dvije eparhije koje imaju svoje dijelove, i to je uručeno najsvećanije od stranice 4 episkopa sadašnjem predsjedniku Crne Gore, gospodinu Filipu Vujanoviću, ali su oni to zaboravili, tu priču. Molim, time smo ispoštovali, molim, nezavisna, samo vidjet ćemo čega je nezavisna. Ako je nezavisna od mržnje, od zla, od bratubilaštva, od pljačke, od otimačine, od nepravde, onda svaka čast, ali bojati se, bez te nezavisnosti, formalne nezavisnosti, nemaju nekog značaja. Bilo kako bilo, već i to pitanje je, to čak ministar ovaj sadašnji nije ni znao da postoji takav jedan akt, Arhijerejskog sabora, Srpske pravoslavne crkve, osnivanje Episkopskog savjeta, i to čak piše pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Naravno, ona je u sastavu Pećke patrijaršije, Srpske pravoslavne crkve, to je od pamtivijeka tako bilo i ostaće. Sad ovi kažu, šta kažu? Pa, mitropolija je njen centar je u Beogradu, a u isto vrijeme oni sklapaju temeljni ugovor sa Vatikanom. Ide predsjednik vlade Crne Gore u Vatikan, prvi put u istoriji, a za katoličku crkvu, a ove njihove dvije biskupije, oni su organski vezane sa Vatikanom. Šta to znači? Ova je duhovno vezana, liturgijski, molitveno, međutim, patrijarh srpski, ako hoće da dođe u Crnu Goru, on ima, naravno, kao što i ja kad idem u Beograd, treba tražiti od njega blagoslov, tako i on ovdje. On nema nikakve suštinske, u crkvi je potpuno drugačije poimanje vlasti nego li, recimo, u partijama, u državama. To je potpuno drugačije ustrojstvo, ali oni toga ne znaju i na osnovu toga oni sad, eto vidite, i to je mnogo značajno da i to pomenemo jednostavno, da ukoliko oni zaista hoće da protiv zakonito, nema nijednog zakona u Crnoj Gori, ni prije referenduma, ni poslije, koji određuje da mora crkva da se registruje. I sve druge ove državice koje su nastale posle raspada Jugoslavije, nijedna od njih nije tražila registracije, nego je sami zakonodavac konstatovao tradicionalne crkve koje postoje. A u Crnoj Gori mi smo i po drugim stvarima čudaci, pa valjda ćemo i po tome biti čudni. Preosvećeni vladiko, šta očekujete nakon izbora? Da li će se možda popraviti odnos, ovakva ekstremna politika vlasti prema mitropoliji, prema ono što bi najviše volio ovako među nama rečeno, najbi volio da i onih koji su na vlasti i koji nijesu na vlasti, prvo da dođu kod Svetog Vasilija da ih krsti. Da se ispovijede. A prvo da se krsti. Ne, da se krsti, da ih krstim. Pa kao kršteni, onda ćemo lako i ja i one. A dok su nekršteni, Boga mi, bit će muka i za njih, i za nas, a onda će biti muke i za Crnogoru. U svakom slučaju, ja sam duboko uvjeren, Crnogora nije drvo bez korijena. Crna Gora ima, evo sad i Jovan Vladimiran to potvrđuje, ima veliko pamćenje, veliku istoriju, ima svoje biće, ima svoj identitet. Oni koji ga sad traže i staraju na identitetu, znači oni nemaju identiteta. To ne znači da ako oni nemaju identiteta, nemaju ga zato što nisu kršteni prije svega. Zato i nemaju, ne osjećaju šta to znači pravi istinski identitet. Dakle, ona ima ta Crna Gora, ona je živa, ona polaka se iz dubina obnavlja i obnavljajući se ona i liječi bolesti ovde. A najopakija bolest u Crnoj Gori, to je bolest tih raskola dubinskih. Mi smo skloni tome od uvijek bili, samo čitajte Svetoga Petra Cetinskog i Krvne osvete, pa se to nastavi između Petrovića i Radonjića, pa onda između Bjelaša i Zelenaša, pa onda između četnika i partizana, pa nažalost pala je krv u bratubilaštvu. I ono što se stvaralo od Crne Gore, naročito 45. do danas i od vremenovih promjena, to je zasnovano na tom bratubilaštvu, na toj bratubilačkoj krvi. A krv je ljudska rana naopaka. I ne može, gdje je nekad brat brata ubio i sad zemlja na oduvu diše, dok se nekako ne prebrodi ta rana duboka u narodnom biću, u narodnoj svijesti, da se udruže onda sve snage, bratski, ljudski, čovječno, hrišćanski, kako da kažemo, onda će imati budućnost. I ja se nadam, bez obzira kako će sad biti ovi izbori ili ovaki ili onaki, naravno, ako se budu odvijali kao ovi dosadašnji, zna se, sad čujem jedno, jednoga od glavnih aktera ove sadašnje vlasti, čak i sam rekao, hoće biti najprljaviji izbori u svim. E sad možete, ako će ovo biti... U kom smislu najprljaviji? Pa zna se kako se to... Pokrašće. Pa ne znam ja, neću da kažem ja šta će biti. Znalo se, jedno vrijeme su govorili i kad je bio referendum, što kaže jedan Cetinja, jedna koza, jedan Moračanin, ajde, ne kažemo Cetinjanin, jedna koza. 20 evra dobiješ ili eura i evo ti imaš glas. E, bojim se da u tom pravcu, idu i ovi izbori sad. Pa ne znam, ja neću da kažem, ali bojati se, ako budu išli kao što su prije, za vrijeme komunista, to se znalo. To si morao, to kaže, da glasaš 90 i toliko, zna se za koga. Kad se došlo promjena, onda taj strah koji je naslijeđen u narodu, zna se ko je vlast, čija batina je na leđima, ko daje hranu, znate, onda moraš da se njemu prilagođavaš. Nadamo se da će ovi izbori, ja se nadam u Boga, da će ipak sazreti vrijeme da ljudi ne podređuju Crnogoru, narodu Crnoj Gori, napaćeni, razbraćeni narod, ekonomski uništeni, opljačkani narod, da neće nastaviti sada braneći u stvari ne Crnogoru i njene interese, nego braneći sebe i mnogi od njih braneći ono što su stekli, a oni znaju kako su stekli, milijarde, a ja znam i cijela Crna Gora znade šta se dogodilo sa Obodima, sa Dakićima, sa stotinama preduzeća otetih, opljačkanih, a iz toga izrašla grupa, Boga mi, bogati ljudi. Ja znam, sa nekim od njih sam išao u početku, ne znam koga su zvali džemperaši, išao sam u Beogradu, simpatični, sve lijepi. Ja pravo da kažem za ovo vrijeme, jesam i ja zaradio ponešto, imam knjige, ne znam šta da radim sa njima, pa sam sad konačno riješio, obnavljamo Stanjeviće, bivšu predstavnicu Crne Gore, tamo ima divnog, moj otac Jefrem, ima za biblioteku, imam desetine hiljada knjiga, pa imam gde da ih smjestim, tako da nisam džabe pare trošio za knjige. A oni, izgleda neki od njih, ne znaju šta imaju. I završe u zatvoru zbog toga. Pa poneki, što kaže, budu kao kozlo otpuštenije, kao sva se stovari na jednoga. A drugi koji su, bojim se, malo više ušićarili i od toga jednoga, oni neće da se, nadamo se, preispitat će se oni. Dosta su zaradili, pusti malo, neka puste malo i ovaj narod da počne ponešto da živi normalno čovječ. A ne već je to u strahu, i u bijedi, i u jadu, i u bratomržnji. Od svega je najvažnije da ti raskoli koji su sada dublji nego ikada u Crnoj Gori. A nažalost, ta brozomorna ideologija, ona je na krvi te diobe zasnovala, a sad su se one pretočile u sklopu ove brozomorno-montenegrinske ideologije, temeljem dukljanskoj mitologiji, samo da sad su se one produbile, ti raskoli do dna. Pa su otišli na nacionalne temere, pa su otišli na teme jezika, pa na teme sve oblasti, temelj kulture, sve je rasječeno do dna. I u tom pogledu treba priznati da smo jedinstven fenomen u Evropi. Možda su pred nama Ukrajinci nesrećni, jer kod njih to je pretvorilo se u bratubilački rat u ovom trenutku koji traje. Kod nas makar, eto, od toga nas je Bog spasio posle 45. godine, odnosno posle ovoga, ovih zbivanja, jer prije toga bilo i koliko pokolja i ubistava, ali posle ipak nije unutar Crne Gore bilo. I što znači ima nade da zacijelimo te rane, da ih zacijelimo. Rane duboke, preduboke. I ovom i ovakvom ideologijom i politikom te rane se samo povređuju, produbljuju i mogu uroditi iracionalni plodovima. Zato je trenutak, pa neka bi pomogli ovi izbori da ipak malo se vratimo prije svega Bogu i časnome krstu, pa onda jedni drugima preko Boga i časnog krsta, a to nam pomaže i krst Svetog Jovana Vladimira, a krst je vertikala, to je Bog i svijet, a horizontala da se grlimo u ljubavi, svi koliko nas ima na ovoj zemlji, a ne samo u ovoj maloj filđanavnojevskoj Crnoj Gori. Ne bili onda i Crna Gora, poslovna prava Crna Gora, kralja Nikole. E, to je moja Crna Gora, koju ja svojim srcem podržavam. Ali o tome se Gospodu pomolimo. Tako je prosvećeni vladiku. Amin Bože, daj da tako i bude. Hvala vam najljepše na ovom lijepom i produhovljenom razgovoru danas na gostovanju na Srpskoj televiziji. Veoma mi je drago da smo mogli da razgovaramo o svim ovim temama. Žao mi je, nismo samo jedno pitanje, o njemu nismo razgovarali, o temi ekumenizma koja se nekako provlačila kroz ovaj Kritski sabor. Ali bit će prilike. Ali sve je ovo bilo riječ o ekumenizmu. Sve je zapravo... Apsolutno, sve ekumenizmu. A i vama hvala, znate zašto vam hvala? Evo, mi smo ovdje u lavri Svetog Simeona Mirotočivog na Nemanjinom gradu, Staroj Varoši. I ovdje ta stolica u kojoj vi sjedite, u kojoj ja sjedim, i tu ove druge stolice i ovaj orman ovdje, treba da znate i vi, ali neka to zna i javnost crnogorska, to su stolice iz Vladičanskog dvora patrijarha, velikog patrijarha Gavrila Dožića. One su posle rata, kao što je mnogo šta drugo opljačkano i oteto od crkve, one su opljačkane i sa cepanja, odnijete su, valjda su bile izvršno vijeću Crne Gore dugo vremena, pa su bile, ja sam ih nalazio u Domu omladine Budo Tomović, pa su dospjele i u Skupštinu opštine Podgoričke kod gradonačelnika bivšega Mugaše. I tu smo sa njim razgovarali i on čovjek shvatio da ipak nešto tu nije normalno. Ali nije sad mogao, to tamo pripadalo njihovom inventaru. I nije mogao i onda smo mi morali da kupimo, ne znam ja koliko, 10.000 koliko, da im kupimo druge tamo stolice i ormane i hvala mu gde čuo i gde ne čuo. Onda je on to vratio. Imam jedan dio na hramu u Podgorici od tog namještaja patrijarha Gavrila, a ovaj drugi dio ovdje, pošto je ovdje obnovljen ovaj manastir Svetoga Simeona Mirotočivoga na Nemanjenom gradu, imam tu evo i igumana našega kuća, oca Ignjatija sa bratijom koji ovdje žive, tamo i ta mala crkvica otkrivena, vjerovatno da li je 13. vijek ili 15. to nekovi sad istoričari to utvrđuju, a i ovaj ovdje, ovo je vladičanska zimska rezidencija patrijarha Gavrila Imena. Mnogo se radujem, veliki patrijarh koji je proveo i Prvi svjetski rat u Boldogasanu, austrougarskom ropstvu, i Drugi svjetski rat uhapšen 1941. godine u manastiru Ostrogu, a završio je rat u Dachau. E, tog patrijarha Gavrila je vlast ovdašnja otela ono što je on imao prije. Možete da zamislite, namjesto da mu se podigne spomenik, da mu se dade ulica. Bilo je kad je bila njegova godišnjica, tražili smo ovde, ako neko zaslužuje ulicu u predstavnitu centralnu, eno recimo ona ispred hrama Hristovog Vaskrsenja, to je Gavrilo Dožić, veliki patrijarh, veliki borac za duhovnu slobodu, ali za slobodu ovu. Dakle, tu smo, evo, u manastiru Svetoga Simeona Mirotočivoga na Nemanjinom gradu, u Staroj Varoši, ovdje kod ovih drevnih naselja, i evo nas ovdje u ovom patrijarha Gavrila Dožića rezidenciji njegovoj. Čast mi je zaista bila, vladiko preosvećeni, i nadam se da će neko nekad imati sluha za ovo što ste upravo sada rekli, da jedna makar ulica u gradu dobije ime po njemu. Ja vam se sada još jednom najljepše zahvaljujem na ovom gostovanju. Hvala i vama. I pozivam vas i sve vaše slušaoce i gledaoce 25. Naravno, na osvećenje Velikog sabornog hrama. U Baru osvećenje najljepšeg hrama koji se sad gradi. Ne u Crnoj Gori, nego u Evropi. Nađite mi negde na prostorima Evrope, pa uključujući čak i veliku i moćnu Rusiju, sa krenjom hram onakav kakav se gradi. Nema ga za sigurno. Nema, po ljepoti nema ga. A i to da kažem, već dobijamo lobanju Svetog Jovana koja se čuva u manastiru Bugarskom na Svetoj Gori, u Zografu. Dobit ćemo, ako Bog da, i dio njegovih moštiju iz Ohrida, mitropolit Timotej, nadamo se i ovaj arhijepiskop Makedonske crkve, nadam se, iako mi nemamo ovako zajedništvo sada, ali to su i moji studenti, pa se nadam da će odazvati se da nam donesu i taj dio, a u isto vrijeme očekujemo i od divnoga arhijepiskopa crkve pravoslavne crkve Albanije, kako se ona zove. Oni su tamo prevazišli ove ovdašnje primitivne rasprave da li je crnogorska ili je srpska crkva. To je pravoslavna crkva. Albanska. Albanije. A tu ima i Vlaha, i Srba, i Makedonaca, i Grka ponajviše, i Albanaca, ali je crkva. U crkvi nema Grka, ni Jevrejina, roba, ni Slobodnjaka, Crnogorca i Makedonca ili Rusa, nego je crkva Hristova, Božja crkva. To je njeno osnovno svojstvo i njena misija da preobrazi nebo i zemlju, da preobrazi svaku ljudsku dušu i da je pripremi da kroz ovo zemaljsko carstvo da zadobija ono vječno i neprolazno carstvo. Jer zemaljsko je zamaleno carstvo, a nebesko uvijek i do vijeka. To je ono što je u duhu crkve i mi se nadamo da će to ponovo, ta njegoševska filosofija, da će ona ponovo dospjeti do uma i do srca svakog Crnogorca. Pogotovo oni koji poštuju i priznaju Njegoša. Svega su se mnogi odrekli, ali još uvijek ne smiju, iako se suštinski... Ne smiju Njegoša da se odreknu, a Boga mi, kad priznaju njega, morat će onda priznati i mnogo šta drugo zajedno sa njim i sa Svetim Petrom Cepinskim. Hvala vam, Bog da blagoslovi. Dobro došli ste u Bar 25. septembra. Načastvovat će patrijarh Teofil Jerusalimski, patrijarh majke crkve svih crkava u svijetu. Velika naša radost. Sa radošću ćemo ispratiti kao i uvijek sve što pratimo. Još jednom hvala. Vama, poštovani gledalci, se zahvaljujemo na pažnji. Moj gost je bio njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Crnogorsko-primorski Amfilohije. Do gledanja.